Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Dragi slušatelji, nastavljam razmišljanje o molitvi. Je li grijeh ako vjernik ne moli? Ne znam jeste li ikada imali ovu dilemu ili ste sebi postavili ovo pitanje. Je li grijeh ako ne moli? Da li nas savjest proganja? I što učiniti da opet počnemo moliti? Molitva je krvotok kršćaninova hoda s Bogom. Kroz molitvu mi duhovno dišemo. Molitva nas povezuje s Bogom. Molitva je aktivan način ljubavi i povezivanja s drugima. Sve što prekida našu vezu s Bogom je pogrešno i toga se moramo riješiti. Molitva je vjernikova potreba. U njoj se nalazi naš život i snaga. Odgovorio bi na pitanje je li ne moliti grijeh, pa bi onda pogledao nekoliko zapreka molitvi. U 1. Solunjanima 5.17 nam je zapovjeđeno da molimo bez prestanka, a u Luka 21.36 piše treba da bdijemo i molimo u svako doba. Molitva je Božja zapovjed i volja za nas. Stoga, ako ne molimo, mi smo u grijehu, mi smo neposlušni, mi smo van prisnog zajedništva s Bogom. Vjernik koji ne moli ili nema potrebe za molitvom, treba ozbiljno da se preispita. Navešću neke zapreke molitvi s kojima se svi možemo poistovjetiti. Prvo, nepriznati grijeh. Psalmista 32.5 kaže, priznaću Gospodu prijestupe svoje. U nama je često tvrdoglavo odbijanje priznanja grijeha i želja da ga se riješimo. Nepokajničko srce će spriječiti da molitve budu uslišene. Bog nas ne može uslišati ako u nama postoji grijeh. Kaže David dalje, grijeh svoj tebi priznah i ti oprosti bezakonje grijeha mojega. Onda imamo idole u srcu. Ezekijel 14.3. I dođe mi riječ Jahvina, sine čovječi, ti ljudi nose kumire u srcu i upiru oči u ono što ih na grijeh potiče. Ovako govori Jahve Gospod, obratite se, odvratite se od kumira svojih. Odvratite lice gnusova svojih. Dragi slušatelji, postoji li nešto što stavljamo iznad Boga u svom životu? Taj idol će spriječavati naše molitve. Onda su tu pogrešni motivi. Jakovljeva poslanica 4.3. Ištete, a ne primate, jer loše ištete, da u požadama svojim potratite. Za što molimo i zašto to želimo? Motivi su važni kada molimo i kada želimo da nas Gospod usliša. Onda je tu nedostatak vjere. U Markovom evanđelju 11.24. Stoga vam kažem, sve što god zamolite i zaištete, vjerujte da ste primili i bit će vam. Ovdje je pitanje, vjerujemo li da će Bog čuti kada molimo u skladu s njegovom voljom i da li On ima moć odgovoriti, bez obzira koliko se situacija činila neizgledna. Ako sumnjamo da nas Bog može uslišati, to je molitva bez vjere i zato neće biti uslišena. Tu je onda duh nepraštanja. Opet Markov evanđelje 11.25. No kad ustanete na molitvu, otpustite ako što imate protiv koga, da i vama Otac vaš koji je na nebesima otpusti vaše prijestupe. Gorčina izjeda svakoga vjernika i uništava njegovu dušu koju mu je Bog dao. Kako možemo ljubiti Boga koga ne vidimo, kada ne ljubimo bližnjega koga vidimo? Kako će Bog nama oprostiti ako mi drugima ne praštamo? I onda, za kraj, nedostatak vremena za molitvu. Matej 26.40. Tako, zar niste mogli jedan sat probdjeti sa mnom? Često puta smo preumorni za molitvu. Nemamo vremena zbog posla, škole, obiteljskih obveza, prezaigrani smo, hobi nam kradu vrijeme za molitvu. Znate, dragi moji, Satana treba dobiti samo jednu bitku, da se ne molimo. I već je uspio nas odvojiti od Boga i uzeti nam snagu koju dobivamo kroz molitvu. Neka vas Bog blagoslovi. Slušali ste emisiju Jutarnja misao.
audio pobožnost koju vam je donijela crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.